Srbija jeste vaša domovina i treba da se ponašate prema njoj kao vašoj domovini. Ali ona ne može biti za jedne majka, a za druge maćeha. U istoriji nema pravih i nepravih, nema pravde i nepravde. Ima samo slabih i jakih. Budimo jaki! ...29. jula 1990. godine na osnivanju SDA Sandžaka bio je prvi predsjednik Republike Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović. Danas, tačno 26 godina kasnije, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović u prvoj zvaničnoj posjeti Novom Pazaru, gdje su se okupili predstavnici svih stranaka sa ovim imenom sa područja bivše Jugoslavije. Izetbegović je rekao da je SDA najvažniji faktor za Sandžak, a na Balkanu najvažniji faktor za Bošnjake i poručio da je u Sandžak trebao davno doći. Prošli smo, kao što rekao, ovih 26 godina tih četvrt vijeka, u stvari ono što narodi u normalnim okolnostima prelaze u jednom vijeku, stoljeću. Ogroman historijski put, prvi 5-6 godina bih nazvao jednom krvavom historijskom uzbrdicom koji smo mi uspješno prešli. Sačuvavši i živote i teritorije na kojima smo živjeli uz ogromne gubitke, sačuvavši obraz, dostojanstvo, prevarili su oni koji su podcjenjivali Bošnjake. Kad nikad više se neće ništa planirati, ni u Srbiji, ni u Bosni i Hercegovini, niti na Balkanu, a da se ne uzme u obzir šta o tome misle Bošnjaci. I zato je jako važno imati ovako institucionalno organizovane Bošnjake. I ono što je važno danas istaći, ono što je važno da svi znamo, jeste da su Bošnjaci ostvarili svoje dominantne ciljeve. Dakle, Bošnjaci su od onoga što je bila namijenjena sudbina Bošnjaka da budu samo jedna beznačajna, neuticajna vjerska skupina, postali politički narod. Dakle, mi smo prerasli od vjerske skupine politički narod, bez kojega se na prostoru Bosne i Hercegovine, pa i na prostoru čitavog Balkana, više nikada i ništa ne može raditi. Vi sad u Sarajevo kad prođete, dakle, baš čašće, hotel Europa, turnjevi, jedni drugi, shopping centar, sve te investicije koje traže umijeća i hrabrosti, od prilike su pokinute od ljudi sa ovoga kraja. Dakle, Sandžaklije su snažno i sa razlogom upletene u DNK strukturu države Bosne i Hercegovine. I tako će to ostati, tako ćemo do kraja tu formu zajedno i ja sam bio u Beogradu nekoliko puta, ovo je prvi put da sam došao u Pazar nakon 26 godina, trebao sam doći i ranije. Dakle, svjedoci smo toga da često predsjednik Nikolić ili predsjednik vlade, gospodin Vučić, dođu u Trbinje, u Banja Luku, to ne smatramo za obilaženjem Sarajeva, ovo je jedna ta ista stvar.